U Mariji Bistrici predstavljen je projekt Marijanski hodočasnički put koji se od 2009. godine provodi na području bogate sakralne i kulturne baštine Hrvatske i Slovenije. Završetkom projekta koji se predviđa za rujan ove godine biti će obilježeno oko 800 km hodočasničkih puteva u Sloveniji i Hrvatskoj, postavljeno 300 info ploča, 50 opremljenih odmorišta, izrađeno niz promotivnih materijala uključujući internet stranicu te izložbe o Marijanskom hodočasničkom putu. Vrlo važan projekt za našu turističku zajednicu, normalno za Mariju Bistricu. Osmislili smo također 400 km i označili tih marijanskih putova sa smeđom signalizacijom, sa hodočasničkim oznakama. A na tim putovima napravili smo i odmorišta za hodočasnike. Marija Bistrica sama ima 5 odmorišta na 5 prilaznih punktova prema Mariji Bistrici. S hrvatske strane projekt provodi turistička zajednica općine Marija Bistrica u suradnji sa turističkim zajednicama Sjevernog Zagorja, Krapinsko-zagorske županije, grada Krapine, Parkom prirode Medvednica i gradom Sveti Ivan Zelina. Trasiran je put koji povezuje Lepoglavu sa ostalim partnerima, odnosno marijanskim središtima. Taj put zapravo ide od Svetlina, odnosno Macelja, povezuje preko Lepoglave pa do Marije Bistrice. Trenutno pripremamo promotivne materijale zajedno sa ostalim partnerima na hrvatskoj strani. Vodeći partner slovenske strane je Kozjanski park sa suradnicima, RISU Zavod Ptuj te Razvojna agencija Kozjansko. Označili smo okolo 800 km hodočasničkog puta, znači kod nas u Sloveniji 409 km. U teku je sada označivanje tog puta sa infotabljima i sa infopanojama, uređivat će se počivališta. U sklopu prezentacije projekta održana je i izložba Marijanski hodočasnički put. Izložba Marijanski hodočasnički put u svakom slučaju jedan, mogu reći, osvrt na marijanska svetišta. Cilj projekta Marijanski hodočasnički put, čija je vrijednost preko 700.000 eura, od čega Europska unija sufinancira 85%, je povezati marijanska hodočasnička središta i druga marijanska svetišta u hrvatsko-slovenskom prekograničnom projektnom području. Time bi se trebali povećati postojeći turistički kapaciteti u regijama i uspostaviti cjelovita prekogranična turistička ponuda, odnosno poboljšati kvaliteta života seoskog stanovništva te povećati mogućnost zapošljavanja.